U iščekivanju lijeka ili vakcine koja bi konačno mogla zaustaviti širenje koronavirusa, Bosna i Hercegovina ostaje bez velikih ljudi. Bitku s koronavirusom nije dobio maestro BH arhitekture Sead Gološ. Njegova dijela novije arhitekture neće obilježiti samo ulice glavnog grada Bosne i Hercegovine, nego i svijeta. Nakon što je osnovao arhitektonski studio Grupa ARH, projektovao je u Dubaju, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, kao i u Africi. Samo pojedini stvaraoci imaju tu sreću da iza njih ostanu graditeljska dijela. Sarajevo i država Bosna i Hercegovina danas se opraštaju od ovog velikana novijeg doba. Rijetki su imali čast da glavnom gradu države, pored historijskih građevina, da onu ljepotu novijeg doba arhitekture kao što je to Sead Gološ. Skoro pa i nema onih koji su posjetili ili će tek doći u Sarajevo, a da ne zapaze zgrade kao što su Sarajevo City Center, BBI, Bosmal, a za njihovu istaknutu ljepotu bio je zaslužan Sead, u raj poznati kao Sejo. Učestvovao je u restauraciji hotela Evropa. Iz studentskih dana još ga se sjeća i aktuelni kantonalni ministar prostornog uređenja. U ovoj prostoriji, obzirom da tu se skupljam ovo neki desetak stručnjaka koji mi pomažu u vezi ovih zakona i prostornih planova i tako dalje, jedan od njih je i Sejo. Dakle, Sejo je napravio takav jedan opus ovdje za ti neki 20-25 godina iza rata da to mnogi arhitekti ne bi za 5 života stigli. Njegov život nije bio samo arhitektura. Volio je ljude oko sebe, podržavao je sve ono što je bilo za dobrobit cijelog društva. Bio je jedan od ambasadora EOF-a jer znao je kako je Sarajevo grad rođen za velike stvari. Mislim da ovakva jedna manifestacija će nas malo osvijestiti i jednostavno omogućiti da ponovno razmislimo o svojoj poziciji, pogotovo po pitanju budžetskih i nekih pozicija, da djeca dobiju pristup sportu. Imao je ideje koje rijetki nisu. Jedna od njih je bila da od Sarajevskog Marin dvora napravi veliki, kako je znao reći, najljepši trg, a kako je zamišljao, saobraćaj bi se odvijao podzemnom saobraćajnicom. Svoje ideje i znanje prenosio je na studente arhitektonskog fakulteta, koji su u šoku i nevjerici primili vijest o njegovoj smrti. Sjećam se prvih vježbi, prvih tvojih savjeta kako biti dobar u svom poslu. Sjećam se tog džentlmenskog držanja, garda, stava. Jer nisi bio kao ostali. Bio si arhitekt par excellence. Ne znam šta napisati. Toliko je teška ova spoznaja. Ogroman gubitak koji se ne može opisati. Sućuti porodici dolaze sa svih strana. Jedno je od načelnika općine Centar Sarajevo u kojoj piše. Njegova arhitektonska ostvarenja vjerno će svjedočiti u narednim desetljećima i stoljećima kakva je djela poklonio svom gradu ovaj dobri čovjek naše zemlje.